Naše filantropsko putovanje počinje i službeno održavanjem uvodnog predavanja u projektu i okruglom stolom, na kojemu su sudjelovali učenici naše škole, učenici obrtničke škole i njihovi učitelji te profesorica iz srednje medicinske škole. Na predavanju i okruglom stolu iznijeli smo odrednice projekta te konkretnije dogovorili aktivnosti koje će se odvijati u suradnji s obrtničkom i medicinskom školom. Izradili smo zajednički plakat Stvaranje filantropske kulture u Hrvatskoj, koji je obilježio početak naše uspješne suradnje s nizom filantropskih poruka. Nakon dogovora krećemo s aktivnostima. Prva aktivnost je odlazak u selo Korduševce, gdje smo sudjelovali u pripremi kruha i pizza koje su se pekle u krušnoj peći. Pečeni kruh pripremili smo za svoje prijatelje koji pohađaju udrugu Regoć u Slavonskom Brodu, a pizza smo pojeli kao nagradu za rad, trud i volju za pomaganjem drugima. Pripremljeni kruh će koristiti za obroke koji si sami pripremaju u udruzi. Primijetili smo da su nam potrebne i pregače kako bi uspješno pripremili slastice za naše filantropske aktivnosti. Učenici predmetne nastave u sklopu nastave tehničke kulture uključili su se u projekt tako što su izradili pregače koje učenici koriste pri pripremi raznih slastica, kiflica, pekmeza i kruha, tijekom trajanja projekta, a i poslije u aktivnostima nastave. Izrađenim pregačama jedva smo čekali zadiviti naše sljedeće goste, a to su bili pekari i njihova voditeljica, gospođa Milanka. Pokazali su nam kako se prave kiflice i uključili nas u sve aktivnosti. Pripreme pečene kiflice podijelili smo učenicima naše škole, te ih na taj način obradovali ukusnim kiflicama. Sljedeća aktivnost bila je priprema pekmeza od jabuka, koje smo ubrali u voćnjaku, pri posjeti selu Korduševci. Pripremljeni pekmez sipali smo u male bočice, koje smo skupili, te koje su učenici srednje medicinske škole ukrasili u sklopu izvan nastavne aktivnosti, humanitarna družina, kako bismo se još bolje upoznali s našim prijateljima iz obrtničke škole. Posjetili smo ih te smo im imali priliku vidjeti gdje nastaje i na koji način hrana i razne slastice. Učenici koji se školuju za konobare i slastičare počastili su nas slasticama te poslužili sokovima i kavom. Još jedno ugodno druženje rezultiralo je posjetom učenika obrtničke škole koje se školuje za slastičare, te njihova voditeljica, gospođa Nada. Pokazali su nam kako se mijesi tijesto za suhe kolačiće, te uključili i nas u proces nastajanja tijesta i pripreme kolača. Kada su kolači bili gotovi, učenici su se počastili te počastili svoje prijatelje u školu. Obzirom da smo kreativni, izradili smo letke i plakate za skupljanje namirnice za pučku kuhinju. Učenici višeg razreda s profesoricom likovne kulture izradili su plakate letke za skupljanje namirnica za pučku kuhinju. Nakon što su pripremili letke i plakate, učenici su podijelili letke i polijepili plakate u naselje u blizini škole, te podijelili letke u gradu, kako bi što više ljudi obavijestili o nadolazećim aktivnostima i imali mogućnost uključiti se. Dobro smo razglasili u akciji, te je tako dobar i odaziv bio, pa smo posjetili pučku kuhinju u Slavonskom Brodu. Donijeli smo nekoliko kutija suhih namirnica, voća i kolača, koje smo sami izradili, kako bi korisnicima pučke kuhinje uveselili nadolazeće dane i blagdane, te dogovorili buduće suradnje, druženje je proteklo ugodno uz kavu i sok. Napravili smo još jedan veliki filantropski korak, te odlučili smo nastaviti hrabro dalje i posjetili kuću Sretnih ciglica u pratnji svojih učiteljica. U kući borave djeca u poludnevnom boravku i djeca bez adekvatne roditeljske skrbi žive u njoj. Donijeli smo nekoliko kutija slatkiša, voća i kolača koje smo sami izradili te prikupili u suradnji s humanitarnom družinom medicinske škole, kako bi korisnicima i stanovnicima kuće Sretnih ciglica uveselile nadolazeće dane i blagdane.
Druženje je proteklo ugodno uz keksić i sok, te uz prigodne poklončiće i zahvalnicu škole za darivanje i posjet štićenika. Upoznavajući dobre ljude kroz niz aktivnosti, upoznali smo ih s filantropskim ponašanjima, pa su oni i nas htjeli iznenaditi i razveseliti, te su nam u posjet došli učenici medicinske škole. Obradovali su nas prigodnim čestitkama te sudjelovali u kićenju bora u našoj učionici. Na taj način obilježili smo uspješnu suradnju te obostrano uživali u zajedničkom druženju i dogovorima za buduće suradnje. Za sve koji se nisu imali priliku uključiti u naše akcije, organizirali smo završnicu projekta na gradskoj tržnici. Za taj događaj pripremali smo se danima unaprijed kako bi uspjeli i prezentirati što smo sve radili tijekom projekta, ali i naučili, tako smo pripremili nekoliko vrsta suhih kolača, paprenjake, kekse, pudin, kiflice i krašotice, domaći kruh iz krušne peći, napravili pekmez od jabuka i ukrasili napunjene bočice, sašili pregače te tiskali kuharicu recepata koje najčešće koristimo u školi pri pripremanju obroka slastica i izradili hrpu čestitke. Pripremljene proizvode su posjetitelji mogli degustirati, ali isto tako kupiti po nekoj simboličnoj cijeni. Prikupljenim novcem nagradit ćemo učenike za sudjelovanje u ovako hvale vrijednom projektu. Svi učenici škole su se uključili u projekt u određenim etapama, te učenici smjera pekari i slastičari obrtničke škole i učenici humanitarne družine srednje medicinske škole, a u završnici su svi dali svoj doprinos i učinili projekt načinom života. Svi koji se nisu uključili ne znaju da su se time i zajednice isključili. Mi filantropi smo i zato pokazali primjerom svojim kako društvo učiniti boljim.